Kako bi se globalna javnost upozorila na određene zdravstvene probleme prisutne u većini zemalja svijeta, svake godine 7. travnja, rođendan Svjetske zdravstvene organizacije, diljem svijeta se slavi i Svjetski dan zdravlja uz naglasak na jednu temu. Ovogodišnja kampanja odvija se pod motom Zdravlje za sve, na temu univerzalne pokrivenosti zdravstvenom zaštitom koja bi trebala biti omogućena svakoj osobi svugdje u svijetu. Siščani su taj dan obilježili na pješačkoj zoni u još jednom izdanju manifestacije u srcu grada. Evo, pokušali smo i kroz manifestaciju u srcu grada, za koju sad Siščani već tradicionalno očekuju svake subote da se odvija, pokazati da Sisak zaista je grad zdravlja i da ne samo nutricionistički principi koji smo uveli u vrtiće i u osnovne škole, nego i ovakve manifestacije mogu pomoći nekima da se zdravije hrane, da bolje žive, da duže žive. Subotnje druženje na pješačkoj zoni bilo je u znaku sajma zdrave prehrane na kojem su bili postavljeni štandovi obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava s ponudom zdravih domaćih proizvoda. Med, bućino i maslinovo ulje, džemovi, razni plodovi i čajevi samo su dio ponude koju smo imali prilike vidjeti na sisačkom korzu. Pridružili su im se i Dijabetičko društvo Sisak te Humanika, udruga za aktivno unapređenje života i cjelokupnog zdravlja. U dječjem odjelu knjižnice najmlađi su za to vrijeme sudjelovali u pričaonici i kreativnoj radionici Subota mudrih sova, dok je u daskalištu gostovao teatar Poko Loko s predstavom Stonoga Goga. Sunčano subotnje prijepodne i lagana šetnica već su dobar početak za promjenu životnih navika, a ukoliko se s industrijske prebacimo na domaću prehranu, život ćemo učiniti ne samo dužim, nego i ljepšim.